Dobar dan, dobro u lekciju broj 2. Dašli, dakle, današnja lekcija su mješoviti brojevi. Dakle, već smo radili pojam razlomka u šestom razredu, dakle šesti B razred. Već smo radili pojam razlomka, pa da ponovimo. Dakle, izraz A kroz B predstavlja razlomak gdje je A brojnik razlomka, koji su elementi razlomka, ova crta se zove razlomačka crta i predstavlja skraćenu operaciju dakle, dijeljenja i B je nazivnik ili imenovac razlomka. Pa smo dakle, u međusobnim odnosima razlomka vidjeli da se dobivaju različite vrste razlomaka. Ukoliko je dakle zaključili smo, naravno prije svega toga, rekli smo dakle uveli smo razlomke preko skupova i ovdje je riječ o Q plus skupu, dakle pozitivnih racionalnih brojeva. Dakle u ovom slučaju ukoliko imamo međusobni odnos razlomka da je brojnik jednak nazivniku, dobivamo dakle da je u tom slučaju taj razlomak jednak jednom cijelu. Pa smo kao primjer Uzeli dakle a kroz a, ako se skrati dobivamo 1 kroz 1, b kroz b, gdje a i b naravno pripadaju nekim prirodnim brojevima. I naravno, dakle, kao primjer, uzeli smo dakle kada je brojnik jednak nazivniku, vidimo u brojniku je 1 taka razlomačka crta jedna, jedna jednina kao što smo navikli, odnosno kao što smo učili da očitujemo razlomke, jedna jedinina je jedno cijelo, dvije polovine je jedno cijelo, tri trećine je jedno cijelo, 15 petnaest, petnaestina je jedno cijelo. Dakle, vidimo, i brojnik i nazivnik su isti, to je isto dakle kao kad bismo rekli 1 podijeli sa 1 je 1, a mi samo napišemo kao 1 kroz 1. 2 podijeli sa 2 je naravno ponovo 1, a mi zapisujemo u obliku razlomka 2 kroz 2. 3 podijeli sa 3 je također 1, a zapisivanje obojku razlomka je 3 trećine, pa je to ponovo broj 1. Dakle, u slučaju prvom, kada je brojnik jednak, jednak nazivniku dobivamo dakle rezultat jedno cijelo. Drugi slučaj odnosa brojnika i nazivnika, odnosno imenica, jeste slučaj pravog razlomka. Dakle, kada je brojnik manji od nazivnika, pa kao primjer, dakle, uzeli smo jedna polovina, je manja od 1, dakle, ovdje vidimo da je a1, a b je 2, dakle, a je manje od b, zato što je 1 manje od 2, Dakle, tu je pravi razlomak. U ovom slučaju, jedna trećina je manja od 1. Ponovo, a je jednako 1, b je jednako 3, 1 je manji od 3, dakle, ovo jeste pravi razlomak. Ponovo, 3 četvrtine, vidimo da je a 3, b je dakle naše 4. Dakle, mi smo ovdje, moramo dakle na gastu u ovom videu, uzeli proizvojno da je razlomak u obliku a kroz b, možemo uzeti da je u obliku p kroz q, m kroz n, dakle proizvojno smo uzeli oznake za brojnik nazivnik, poštujući naravno matematičku hijerarhiju. Dakle, to su bili pravi razlomci. Onda treći slučaj, odnosno brojnika i nazivnika, je u našem slučaju, pošto smo mi to odredili a kroz b da je naš razlomak, dakle kada je brojnik a, veći od nazivnika riječ je o slučaju nepravog razlomka. Dakle, u tom slučaju, dakle, ovdje vidimo 5 je veće od broja 3, dakle, to je veće od 1 i onda je u pitanju nepravi razlomak. 7 polovina, vidimo da je brojnik 7, nazivnik je 2, dakle, 7 je veće od 2, a to je svakako veće od 1, dakle, ponovo je riječ o nepravom razlomku. Dakle, i 9 četvrtina je treći naš primjer, dakle 9 je veći od četiri, dakle riječ je o nepravom razliku. Današnja lekcija, prije nego što smo ponavljali ovo, naravno, htio sam da vidite, današnja lekcija su mješoviti brojevi, pa mi smo rekli dakle, da se mješoviti brojevi sastoje od prirodnog broja i pravog razlomka. Na primjer, 8,3 sedmine. Dakle, vidite, prirodan broj je osam, 3 sedmine, 3 je manje od sedam, dakle, na ovo našem, dakle, vidimo da je to pravi razlomak. Dakle, u stvari, rekli smo da je nepravi, mješoviti broj zapis nepravog razlomka u obliku, dakle, 8,3 sedmine, zapis, dakle, u obliku zbira prirodnog broja i pravog razlomka. Dakle, ovo vidite da je prirodan broj. Dakle, ovo je samo način zapisivanja. Mi još nismo naravno učili mi još naravno nismo učili ovaj, sabiranje od uzmanje razlomaka. Kada bude ta lekcija, dakle, to će biti još jasnije. Potom idemo dalje. Po definiciji mješovitog razlomka eh, rekli smo dakle da je to ne pra, mješoviti broj, u stvari mješoviti brojevi su brojevi koji čiji se zapis nepravog razlomka a kroz b, dakle a veće od b, može napisati kao zbir prirodnog broja n, dakle n je prirodan broj n, i dakle našeg pravog razlomka. Pa kao primjer smo uzeli 8 sedmina, dakle to je 8 plus 5 sedmina. ili recimo 11,5 cijeli devetina, možemo napisati kao 11 cijeli plus devetina. Dakle, ovo je samo po definiciji zapis, ali nikako nije, dakle, ovo nikako nije pretvaranje mješovitog broja, što moji učenici naravno često griješe. Dakle, ovo nije pretvaranje mješovitog broja u nepravi razlomak, nego je samo zapis, dakle, samo zapis, mješovitog broja u obliku prirodnog broja i pravog razlomka. Dakle, ovo 11 je n, to je prirodan broj, a 5 devetina je pravi razlomak, a ovo ovdje je mješoviti broj. Dakle, sada ćemo da učimo na koji to način se može pretvoriti, dakle, na koji način se pretvara mješoviti broj u obliku nepravog razlomka. Dakle, kao što vidite, Mješoviti broj se sastoji, ponovo ćemo da ponovimo, dakle, mješoviti broj se sastoji od prirodnog broja n, tako dakle, ja sam uzeo oznaku n, mogli smo staviti ovdje a, a kroz b, bilo koja, dakle, oznaka, od, dakle, prirodnog broja n ili od prirodnog broja a, i od, dakle, razlomka koji se sastoji od brojnika, nazivnika i razlomačke crte. Da bismo pretvorili Dakle, mješoviti broj u oblik nepravog razlomka postupak se odvija na sljedeći način. Dakle, nakon mješovitog, zadanog mješovitog broja napišemo znak jednakosti, a potom razlomačku crtu i prepisujemo naš nazivnik ili imenovac. U ovom slučaju to je broj B gore u brojniku, naravno dešava se sljedeće. Prirodan broj n se pomnoži sa nazivnikom, a zatim se bere sa brojnikom i dobivamo rezultat pretvaranja dakle, nepravog razlomka. Evo jedan primjer, klasičan, koji glasi ovako. Potrebno je mješoviti broj 8 cijeli i 3 pretvoriti u oblik nepravog razlomka. Dakle, vidimo Ovaj mješoviti broj sastoji se od prirodnog broja 8, dakle, 8 je prirodan broj i to pozitivan broj. Imamo, dakle, brojnik je broj 3, to je naš ono A, i nazivnik je broj 7. Dakle, kao što smo tamo objasnili na početku, napišemo znak jednakosti i razlomačka crta bi trebala biti, dakle, ovdje je mala znači, pogreška, razlomačka crta bi morala da bude tačno na sredini, dakle, poslije znaka jednakosti, i onda prepisujemo nazivnik. U našem slučaju što je nazivnik? Dakle, nazivnik je broj 7, pa se 7 i prepisuje. Potom, dakle, cijeli broj 8 množimo sa našim nazivnikom, dakle, 8 puta 7 i saberemo to sve sa našim brojnikom, a naš brojnik je 3. Dakle, 8 puta 7 plus 3 kroz 7, 8 puta 7 je 56 plus 3, Dakle, nemojte, molim vas, da se desiti pogreška, da, dakle, 7 zbrojite sa 3, a potom pomnožite sa 8, što se naravno može da deslava u vašim slučajevima. Dakle, u tom slučaju biste dobili rezultat 80, što svakako nije točno, jer operacija, dakle, množenja ima prednost u odnosu na operaciju sabiranja. dakle, kada smo to pomnožili 8 puta 7 je 56 plus 3 kroz 7. Dakle, vidite, u čitavo vrijeme se ova sedmica prepisuje. Dakle, nazivnik se prepisuje do kraja zadatka. Ako saberemo 56 i 3, dobijemo 59 kroz 7. Dakle, konačan rezultat našeg 8 cijeli i 3 sedmine u obliku nepravog razlomka je 59 sedmina. Uradit ćemo to još jedan primjer. Dakle, još jedan primjer.